Dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljamo u vijestima za sve generacije. Kao i svakog vikenda, donosimo glavne vijesti i informacije iz zemlje i svijeta, kulture, sporta. Danas posebno nogometa. Kakva je to utakmica bila? Kako smo samo pobijedili Sjevernu Irsku? Ime našeg mladog voditelja, kojeg je naša super pobjeda malo učinila zaboravnim, pa se zaboravio predstaviti, je Jurica. Ma Eva, to sam ja namjerno pričao malo više da vidim pratiš li me sa zanimanjem, ali od sada više ne brinem, vidim i te kako pratiš. Jurica zvani Mudrica, vidim opet je na zadatku. I kolegica Eva, kao uspješno padne na moju šalu, ma baš svaku. Zato ćemo sada ipak reći stop šalama i započeti sa ozbiljnim vijestima. Uostalom, zato smo i tu. Slažeš li se, Jurice? Slažem. Čekamo još samo početka znak. Vrijeme je. Neka krene naš. U Republici Hrvatskoj za vrijeme Domovinskog rata dogodila su se velika stradanja ljudi, posebno u gradu Vukovaru i Škabrnji. Mnogi od naših mladih gledatelja, baš kao i mi, nisu se tada još ni rodili. O Domovinskom ratu uče ili će tek učiti iz povijesnih knjiga, slušati od svojih roditelja, učitelja, baka i djedova. Naša je domovina imala težak put do svoje slobode i samostalnosti. Obrana Vukovara, našeg grada heroja za vrijeme velikosrpske agresije, trajala je 90 dana, a u obrani je sudjelovalo oko 800 tisuća branitelja. 18. studenoga 1991. godine jugoslavenska vojska i srpski pobunjenici u Hrvatskoj zauzeli su hrvatski grad Vukovar. U višemjesečnoj obrani grada poginuo je velik broj naših branitelja i civila, a grad je bio posve uništen i opljačkan. Hrvatski je sabor u spomen na tragična zbivanja toga dana 18. studenoga proglasio danom sjećanja na žrtve Vukovara. Istoga dana, 18. studenog 1991. okupatorska vojska JNA razorila je Škabrnju. Mjesto u Ravnim Kotarima, u Zadarskoj županiji gdje je stradao velik broj ljudi. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je 16. studenog Škabrnju i odala počast svim stradalima. 18. studenoga u Vukovaru je prigodnim komemoracijskim programom, odnosno odavanjem počasti svim poginulima, te kolonom sjećanja od Vukovarske opće bolnice do 5 km udaljenog memorijalnog groblja žrtava Domovinskog rata obilježena 25. godišnjica stradanja Vukovara u Domovinskom ratu. Vijence su kod glavnog križa na memorijalnom groblju položili hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednik vlade Andrej Plenković sa izaslanstvom i predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov. Misno slavlje za sve poginule i stradale predvodio je na memorijalnom groblju uzoriti kardinal Monsignor Josip Bozanić, nadbiskup zagrebački. Cijela je Hrvatska upaljenim svijećama odala počast gradu Vukovaru, Škabrnji i svima koji su predali život za domovinu Hrvatsku. Neka im je laka hrvatska zemlja i neka ih čuva dragi Bog. Na plavome nebu on najljepši sjaj, a ispod njega putuju oblaci plavi. Iako je on uvijek okrugao i samo jednog oblika, vidjeti mjesec u najvećem sjaju zaista divna je slika. Nije to Eva samo romantična, jer u ponedjeljak 14. studenog mjesec je bio najveći još od 1948. godine. Izgledao je zaista neobično veliko i sjajno. Bio je čak 30% puniji i 14% sjajniji nego obično jer je bio bliže Zemlji. Takav mjesec ponovno ćemo moći vidjeti tek za 18 godina. Pa koliko ću onda imati? Izračunaj. Biću u najboljim godinama. Baš sam nekako ogladnio. Što imamo na meniju? Pommes frites, pizzu i hamburgere. I što još? Juhu, meso i povrće. Što odabrati sad? Zbilja teško. Dok ja govorim vijesti, ti slobodno razmisli o tome što bi volio jesti. O, super, sigurno ću biti pametniji. Dragi gledatelji, u petak smo obilježili Dan šećerne bolesti. Drugi naziv za tu bolest je dijabetes, koji nastaje kada gušterača ne proizvodi dovoljno inzulina, hormona koji pomaže ulasku šećera u stanicu i regulira njegov nivo u krvi.
Prekomjerna težina, često konzumiranje pržene i masne hrane, puno slatkiša kao i konzumiranje raznih sokova pogoduju razvitku šećerne bolesti. A kako se boriti protiv dijabetesa? Zdravom prehranom, koja je itekako ukusna i fina. Znači, treba jesti voće, povrće, nemasno meso i ribu. A sokovi? Od sokova bolje prirodne nego gazirane. Naravno, vrlo je važna i tjelovježba. Jurice, jesi li odlučio što jesti? Kraj vijesti, onda mogu naručiti. Dobar dan, molim vas piletinu s povrćem, 2 puta. Hvala. Eto, pobjedila je zdrava hrana. Eva, jesi li za ples? Ozbiljno me pitaš ili samo najavljaš vijesti? Ozbiljno, najavljam vijesti. Pa da, tako sam i mislila, ali znaš što? I nije ti neka fora, jer bilo bi tu s moje strane puno uloženog napora, a bojim se uzalud. E sad mi vraćaš, pa ne ljuti se odmah. Znam da ja nisam tvoj par, ali nijedan trud nikad nije uzalud. Malo se šalimo, dragi gledatelji, ali vi to već znate. Hrvatske pjesme i plesovi, to je naše nacionalno blago, a najljepše ga uvijek predstavlja Lado. U prepunoj koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu, 16. studenoga, puna 2,5 sata, trajao je program ansambla Lado pod nazivom Pokraj vode Drave, kojim se zagrebačkoj publici predstavio novi umjetnički ravnatelj Andrija Ivančan. Publika je, kao što je bilo i za očekivati, bila oduševljena nastupom. U ponedjeljak smo proslavili blagdan našeg prvog hrvatskog sveca, svetog Nikole Tavelića. Nikola Tavelić rođen je vjerojatno u Šibeniku oko 1340. godine. U Bosni je djelovao 12 godina, a onda odlazi u svetu zemlju. Sveti Nikola Tavelić je zajedno sa trojicom subraće Franjevaca, unatoč prijetnjama smrću, posvjedočio svoju vjeru u Isusa Krista. A Hrvatsko nacionalno svetište Svetog Nikole Tavelića nalazi se u Šibeniku, gdje je u ponedjeljak proslavljen svećev blagdan. Ulicama grada Šibenika održana je procesija sa slikom Svetog Nikole Tavelića, a svečano euharistijsko slavlje predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Kao relikvije Svetog Nikole Tavelića, u njegovu svetištu u Šibeniku čuvaju se njegove sandale. Tamo je otvorena izložba fotografija Sveti Nikola Tavelić put sandala. A u župi Svetoga Nikole Tavelića u zagrebačkoj kustošiji svečano misno slavlje predvodio je otac Anto Gabrić. U nedjelju, zadnji dan trodnevnice uoči blagdana Svetog Nikole Tavelića, tamo je održana predstava Izgubljeni dragulj, koju su izveli mladi iz župe. A iz Šibenika putujemo još malo južnije, točnije do Trogira, gdje je u ponedjeljak proslavljen blagdan Svetog Ivana Trogirskog, ali i dan grada Trogira. Sveti Ivan Trogirski stigao je u Trogir krajem 11. stoljeća, kada su Trogirani ostali bez biskupa i tražili od pape da im pošalje novog. Misno slavlje u katedrali Svetog Lovre predvodio je monsignor Marin Barišić. U nedjelju, 20. studenog, slavimo svetkovinu Krista Kralja svega stvorenoga, a zatvara se jubilejska godina milosrđa. Neka naša srca uvijek budu milosrdna i otvorena prema svima. Najavit ćemo jednu lijepu i posebnu pjesmu. Povodom 25. godišnjice pada grada Vukovara u produkciji Vis Veritas Eterna i Ureda za pastoral mladih Splitsko-Makarske nadbiskupije u suradnji s grupom Dalmatino i Klapom Adriaticum izašla je pjesma i spot Grad heroj, posvećena gradu Vukovaru. Pogledajmo! Još uvijek stoji grad, heroj kraj Dunava, Vukovar grad. Što si preživio sve i što ti napraviše, heroju moj.
Vidite li vi, dragi gledatelji, taj osmijeh na Juričinom licu? Pitam se zašto. Jurica je gledao utakmicu i sve zna. Naša repka je najbolja. Hrvatska-Sjeverna Irska 3-0. Iako bez pola momčadi, sve su dobro složili Mandžukić, Čop i Kramarić. Zelena boja i trava Ircima je draga, ali naši dečki na njoj ostavljaju traga. Dečkima našim od srca čestitamo. Zima je skoro tu, a najavljujemo veliku promjenu. Stiže nam topli val i užina sa višim temperaturama. Bit će i sunca kao u ranom proljeću, no lišće će biti dostojno zamjena cvijeću. Dakle, i dalje smo u kasnoj jeseni. Dnevne temperature oko 15 stupnjeva, bit će više sunca, manje kiše, a krajem tjedna temperature ipak niže. I eto nas na kraju, dragi gledatelji. Eva, bilo mi je lijepo u tvome društvu. Hvala ti, Jurice. Sigurno li me opet zezaš? Me nekako čudno gledaš. Eh, te cure. Pa nikad nije dobro. Eto, bar sam probao biti ozbiljan i pristojan kakav inače jesam. A lijepo tebe, Jurice. Zadovoljan ti, zadovoljna ja. I nek tako završi emisija. Do idućeg tjedna. Može i uz poruku za kraj. Vukovar, naš herojski grad. Pretrpio je puno patnje i boli. U srcima našim ljubav plamti. Vukovaru, Hrvatska te voli.